Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ivan Hrstić, a ovo oko nas je Newsnight. Ostanimo zajedno sljedeća dva sata. Podržavamo samu činjenicu da se okupljanje dogodilo i da se ide u pregovore o velikoj koaliciji. Ja molim Gospu da se uspiju i dogovoriti. Oko minimalnog zajedničkog nazivnika. Vjerujem da ćemo svi biti u stanju staviti svoj ego i svoje interese, bilo osobne, bilo stranačke, sa strane. Vidim da su uzeli slogan od bivše predsjednice, i to naše bivše predsjednice, Kolinde Grabar-Kitarović, za bolju Hrvatsku. Siblerovog trga zvona jeće, SDP se od ovoga oporavit neće. Hoće li dati Gospa? Je li Grbin stvaranjem koalicije 10 stranaka preko noći postao lider oporbe? Iz HDZ-a odgovaraju većina tih stranaka ne prelazi izborni prag, a ukrali su i slogan Kolinde Grabar-Kitarović za bolju Hrvatsku. No ima li Plenković ništa veći koalicijski potencijal i može li mu relativna pobjeda na izborima garantirati da će slagati vladu? U nju zajedno analiziramo s političkim analitičarima Davorom Dženerom i Karlom Jurakom. Zašto su zlato i bitcoin dosegnuli povijesno visoke razine? Ima li smisla kupovati zlato po takvim cijenama? Reći će nam stručan za planete metale Josip Kokanović. A je li Ukrajina uspjela obuzdati tursku navalu? Reći će nam vojni analitičar Igor Tabak. Koliko nastupi u Europi možda škode Dinamo u borbi za naslov prvaka? Reći će nam Josip Juraj Pajvot, komentator Sportkluba. Koalicija za bolju Hrvatsku i Možemo s lijeva, te Domovinski pokret i Most s desna pripremaju juriš na HDZ na parlamentarnim izborima. Sabor će u sljedeća dva tjedna biti raspušten, na SDP-u susret tome okuplja najizgledne spojeve političke opcije, koju vreće drži jedino zajednička želja da smijene HDZ. Ilija Radić. Rukavica s 10 prstiju bačena je u lice HDZ-u. U koaliciji za bolju Hrvatsku pod SDP-ov kišobran ušli su IDS, PGS, Centar, Fokus, Reformisti i HSS, Radnička fronta, Dalija Orešković i Anka Mrak-Taritaš. Dan poslije, glavno je pitanje, može li zajedno ova prilično heterogena skupina? Vjerujem da ćemo svi biti u stanju staviti svoj ego i svoje interese, bilo osobne, bilo stranačke, sa strane, i dogovoriti ono što može funkcionirati i ono što je u krajnjoj liniji najbolje za građane Hrvatske. Tako će se opozicijama na listama dogovarati u Splitu sukobljeni SDP i Centar, te posvađani Ivica Puljak i Dalija Orešković. A na zajedničkom programu radit će kapitalisti iz Fokusa i antikapitalisti iz Radničke fronte. Ma ne treba bježati od toga da smo mi se okupili oko minimalnog zajedničkog nazivnika i ne bi to bilo prvi put u prošlosti. Imamo takve primjere da se političke opcije okupljaju oko minimalnog zajedničkog nazivnika i to je u ovom trenutku stvarno smjena HDZ-a. U tom bloku nisu sve stranke od centra lijevo. Možemo se SDP-om želi samo u onim izbornim jedinicama u kojima njima to odgovara, a socijaldemokrati su iz okupljanja ljevice izgurani. No i jedna i druga opcija podržavaju koaliciju u kojoj ne sudjeluju. Mi podržavamo samu činjenicu da se okupljanje dogodilo i da se ide u pregovore o velikoj koaliciji. Mi nastavljamo svoje sa SDP-om oko točkaste koalicije. Ja molim Gospu da se uspiju i dogovoriti i da se na tragu onoga što cijelo vrijeme zagovaramo mi socijaldemokrati, okupljanje na ljevici doista i dogodi. Možemo želi dogovor s SDP-om nakon izbora, no zato su zainteresirani i u Mostu. Jedino HDZ-u kažu ne. HDZ nije opcija i HDZ treba poslati u oporbu. SDP? Vidjet ćemo ko će dobiti koliko mandata i ko će dati potporu ovim našim politikama i našem kandidatu za premijera.
A tko će taj kandidat biti, Mostovci će otkriti idući tjedan. Ni lijeva, kako ih premijer naziva kobasičasta koalicija, ni Mostova odbijenica ne brinu vladajuću opciju. Vidim da su uzeli slogan od bivše predsjednice, i to naše bivše predsjednice, Kolinde Grabar-Kitarović, za bolju Hrvatsku. Barem imaš onaj minimalan element, svako ko bi u kampanji zna da postoji Google, pa onda ako ima neko kreativnu ideju, ode na Google pa da vidi ko je prije imao taj slogan, oni čak nisu očito imali vremena ni za to. Za razliku od Grmoje, koji HDZ-u kaže čvrsto ne, iz Domovinskog pokreta vrata postizborne koalicije ostavljaju odškrinutima. S dijelovima HDZ-a koji nisu korumpirani, koji su na ovoj hrvatskoj suverenističkoj liniji, možemo sa konjokradicama, sa globalistima, apsolutno nipošto. Dakle, HDZ bez Plenkovića Penavi je dobrodošao, a svom bivšem stranačkom šefu poručuje da mu u stranci već rade o glavi. U HDZ-u traju ogorčene pripreme i borbe za post-Plenkovićevsko doba. Dakle, u niskom startu su mnogi pojedinci koje on predstavio kao nositelje izbornih jedinica, koji su već se zapravo pozdravili s Andrejom Plenkovićem, ali evo, tomu nitko nije rekao, pa ću mu ja kao njegov nekadašnji prijatelj i kolega to saopćiti evo putem vas. Medved Penavinim anonimnim izvorima ne vjeruje. Ja sam uvjeren da će predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i predsjednik vlade aktualni, ali vjerujem i budući Andrej Plenković, dobiti treći mandat po prvi puta u Republici Hrvatskoj. Do izbora je ostala još ciljna ravnina, utrka se zahuktala, a članovi timova se kompletiraju. No sve je izvjesnije da će prava kombinatorika i dogovaranje nastupiti nakon izborne nedjelje. Ilija Radić, N1 Zagreb. A Peđa Grbin bio je i gost Dnevnika u kojem je objašnjavao ko je taj koji upravlja ovim koalicijskim brodom sa 10 redova vesala. Premijer ili predsjednik HDZ-a je nazvao to kobasičastom koalicijom. Mislim da je zadnji put isti izraz upotrijebio. Doduše, kad se zbroje svi njegovi, tu ima priličan broj stranaka. Odgovarate umjesto mene. Odgovarate umjesto sam dodati, mene. Ajde, uzmimo da dobijete izbore u ovoj opciji da vas je 11. Pa da onda trebate tražiti još potporu barem nacionalnih manjina, koji su svi kao jedan čovjek, jedna stranka praktički. Jo? Tako funkcionira ova vladajuća većina. To bi onda bilo valjda 19 osoba koje treba koordinirati. Je li to moguće? Ja to mogu. Tu bi imao svako svoje mjesto, jasnu ulogu i bio pozvan da kaže ili da ga zapada, što se kaže, prema rezultatu. Zna se ko je kormilar tog broda. I zna se da pred njim ne stoji lagan posao. Ako to znači da ću ja morati provesti sate i sate pregovarajući sa sadašnjim ili budućim koalicijskim partnerima da pronađemo najbolja rješenja, to je tako mala cijena da sam ju spreman platiti u svakom trenutku. To, nažalost, baš nije iskustvo socijaldemokrata koji su osjetili što znači cipela broj 50 i neki. A kombinatoriku s datumima i onome što nas čeka u nadolazećem izbornom razdoblju u Dnevniku je pojasnio Domagoj Novogomet. Prva zanimljiva točka je 16. ovog mjeseca, kada bismo od SDP-a mogli doznati nešto novih detalja vezano za njihovu strategiju. 17. se HDZ-ovci okupljaju na svom saboru, pa ćemo i tu znati nešto više. I onda dolazimo do 22. koji je u ovom trenutku definiran kao datum završetka rada ovog sabora, jer tada završava sjednica. Ako doista 22. bude kraj, onda ćemo nakon toga odbrojavati u odnosu na taj dan, s time da odbrojavanje već sljedećeg dana, 23. postaje dodatno zanimljivo. Liberalna oporba za taj dan najavljuju seriju događaja, odnosno skupova diljem Hrvatske. Domovinski pokret se okuplja toga dana u Zagrebu, a mi onda ulazimo u kampanju. Prvi mogući termin za izbore u slučaju da raspuštanje bude 22. je 28. travnja. Međutim, pojavila se tu sad jedna teza, moram se vratiti nakratko na ožujak. Ako bi sabor sa radom završio samo 3 dana ranije, 19. onda u obzir dolazi i još jedna nedjelja ranije, 21. Ali za sad, recimo, računajmo da je 28. prvi mogući termin za izbore. Osim toga, u svibnju još ostaju 5., 12. i 19. Svi ti dani dolaze
prije 26. svibnja kada je zadnji dan mandata Zlati Hrvoj Šipek. Govorim to zato što će se gospodin Turudić, koji bi trebao 27. stupiti na dužnost, itekako čini mi se spominjati u Hrvatskoj u svibnju. Dodatno još za dinamiku je važno spomenuti da 9. lipnja izlazimo na europske izbore, a budući da europski izbori imaju kampanju koja traje 2 mjeseca, apsolutno ćemo prvi puta imati situaciju da će se kampanja za europske izbore preklopiti uz ostalo i sa izbornom šutnjom za parlament. Pa moguće ćemo imati iste ljude na listićima za Europski parlament i za Hrvatski sabor. Koji će smjet, ali neće smjet govoriti recimo na izborni dan. Da, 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 to će riješiti s njima valjda DIP. Može još to začiniti možda i predsjednik Republike na način da za izbore odabere, ne znam, neku srijedu, s obzirom na to da u Zakonu o izboru zastupnika u Hrvatski sabor piše da je dan provedbe izbora neradni dan, ne piše nedjelja, što znači da automatski taj odabrani dan postaje taj dan i neradni. Toliko o kalendaru. Koje su kombinacije u igri za sada? Čini mi se da ćemo ovaj puta imati nešto jednostavnije zadatke mi novinari nego inače, jer je prilično sužen broj onih koji mogu, barem što se krovnih njihovih, recimo to tako, suradnje tiče, ući u Hrvatski sabor. Tu je HDZ koji vodi sa sobom svoje male partnere, HSLS koji ima utvrdu samo u Bjelovaru, HNS koji je trenutno u takvoj situaciji da još od 22. ima vršitelja dužnosti predsjednika, HDS Zekanovićev, s druge strane SDP isto tako sa nizom malih partnera koji jednako kao i HDZ-ovi teško da mogu, uz možda izuzetak IDS-a, biti čvrsto sigurni u svoj parlamentarni status. Ovako nadaju se sinergiji vrlo široka lijevo liberalna koalicija koja doista ide recimo od Fokusa s jedne strane i Centra pa sve do Radničke fronte s druge strane. Tu je Most, za Most smo već rekli, oni idu sa suverenistima. Također suverenisti na nacionalnoj razini ne nužno vrlo važni, ali u 5. izbornoj jedinici svakako donose dodatnu snagu Mostu. Možemo u većem dijelu izbornih, odnosno u dijelu izbornih jedinica ide sa SDP-om, barem je tako najavljeno, međutim u onim zagrebačkim jedinicama žele se sami pokazati i tu je Domovinski pokret koji, kako stvari stoje, ide sama. Što znamo o rejtingu ovih stranaka, barem prema istraživanjima koja imamo za sada, gdje postoji niz tih ograda, da tako kažemo, da je u mjerenjima Hrvatska jedna izborna jedinica, da su ovo postoci, da je taj don zezno za preračunavanje, ali ti si ipak napravio simulaciju. Pa napravili smo jednu simulaciju na temelju zadnjih podataka, ali samo zato da bismo pokazali koliko će ovo biti izazovni izbori, jer ne zaboravimo još jednu stvar, idemo prvi puta u novim izbornim jedinicama, drugčijima nego što su bile one do sada. Te izborne jedinice donose potencijalno opet neka iznenađenja, recimo Novi Vinodolski je sada u 8. izbornoj jedinici, 4., 5. su doživjele promjene. Međutim, evo samo da vam pokušamo dočarati, uzeli smo zadnje podatke HR rejtinga i korigirali smo ih utoliko što smo zbrojili, naprosto da vam damo nekakav osjećaj. One rezultate koje su ostvarile različite stranke, ti su rejtizi bili pojedinačni, mi smo ih sada ovdje pribrojili, pa onda je HDZ sa ova tri mala partnera na iznad 27, a SDP sa svojim partnerima iznad 22. Uz ogradu da je riječ o istraživanjima na jednoj izbornoj jedinici i uz ogradu da je još uvijek tu moguće naravno puno toga napraviti u izbornoj kampanji, mi smo svejedno ove podatke provukli kroz Dontov kalkulator kako bismo vam dočarali napetost koja nas čeka. Ovo je 140 mandata, znači bez manjinaca i bez dijaspore, 51 HDZ, SDP-ovci i njihovi saveznici 42, 17 Most, Domovinski pokret i Možemo 15. Zašto smo vam to pokazali? Zato da vam dočaramo koliko će biti izazovno doći do 76. U slučaju da stvari ostanu ovakve, recimo, HDZ s manjincima treba pomoć vrlo vjerojatno Domovinskog pokreta. Može li to ostvariti? Jednako tako čini se da SDP i Možemo, ostanu li stvari ovakve, treba van koalicijsku podršku još nekoga svojoj, u tom slučaju, manjinskoj vladi. Dakle, ako se raspuštanje sabora dogodi koji dan prije početkom tjedna, odnosno u kojem je petak 22. može se dogoditi da u svibnju budemo imali samo 2 nedjelje i jednu srijedu
na raspolaganju, odnosno predsjednik Republike će ih imati na raspolaganju za raspisivanje izbora. A u Saboru za to vrijeme je još jedna burna rasprava o izmjenama Kaznenog zakona i Zakona o kaznenom postupku, koji dalje tvrdi oporba prijeti slobodi medija. Zakon opasnih namjera, kažu. Vladajući pak odgovaraju da su sve zaštite novinara i javnog interesa u taj zakon već ugrađene. Tina Kosor-Giljević. Uzburkao je Lex AP sabornicu već na samom početku zasjedanja. Ovaj zakon je gušenje slobode medija. Ovaj zakon je gušenje slobode govora. Ovaj zakon je pokušaj da se sakrije HDZ-ova pljačka. I da, vi ćete ga vjerojatno za par dana izglasati. Ali jedna od prvih stvari. U Sturudića nakon izbora odlazi ovaj zakon. Gospodine Grbin, vi u maniri dokazanog očajnika opet širite laži i izmišljotine, a usto ste i pravnik. 30 država Vijeća Europe ima slične ili čak strože zakone od ovih koji je pred nama. No i ovakav ublaženi Lex AP ostaje i dalje zakon opasnih namjera jer se ništa suštinski nije promijenilo. Ovaj zakon treba ujediniti sve druge opozicijske, a pogotovo progresivne strane u društvu kako bi se obranili temelji demokracije. Ukoliko padnemo na ovom testu, izgubili smo sve za što smo se navodno stoljećima borili. Posebno je oporba istaknula kako i Vijeće Europe u svom izvješću kritizira izmjene zakona i to prije svega zbog novinarskih sloboda. Vijeće Europe kritizira Lex AP i tvrdi da radni uvjeti novinara u RH zabrinjavaju. Rezultati studije pokazuju posebno zabrinjavajuću radnu situaciju u Hrvatskoj, Mađarskoj, Crnoj Gori i Rumunjskoj, gdje novinari nemaju status zaposlenika te često ni adekvatnu socijalnu zaštitu. Ministar pravosuđa odgovara da se uvođenjem novog kaznenog djela neovlaštenog otkrivanja informacija iz istraga štiti presumpcija nevinosti, te da nije dobro da se kazneni postupci vode u javnosti, a kritika Vijeća Europe odnosi se prije svega na Zakon o medijima. Vijeće Europe se referira na nekakav nacrt koji je bio raspravljen na radnoj skupini, nije niti upućen u zakonodavnu proceduru, a moram istaknuti evo da smo mi u odnosu na i zakon koji je bio na javnom savjetovanju, dakle prije svega kazneni zakon, dodali odredbe koji se odnose i na novinare i na javni interes, tako da ne postoji mjesto bilo kakvoj kritici, ali ovo što ste rekli, izvješću Vijeća Europe se nigdje ne spominje kazneni zakon, već se spominje zakon o medijima koji nije uopće u zakonodavnoj proceduri. Da je Lex AP bio na snazi, javnost vjerojatno ne bi doznala za Radost i Lipu, odnosno SMS poruke između Josipe Rimac i Ivana Turudića, upozorava oporba, te dodaje da će novinari biti na meti istražitelja. Ali HDZ odgovara kako su novinari zaštićeni i drugim zakonima. Imamo izmjene i dopune Zakona o kaznenom postupku, ali imamo i članak recimo 30 Zakona o medijima koji eksplicitno govori da novinar ne mora i ne treba otkrivati svoj izvor, a članak 262 Zakona o kaznenom postupku govori ukoliko dolazi dakle do privremenog otuđenja predmeta, dakle mobitela ili nečega vezano za određene istražne radnje, da se taj članak ne odnosi na novinare. No Hrvatsko novinarsko društvo nije zadovoljno, te najavljuju kako će poslati otvoreno pismo javnosti u kojem će navesti još jednom sve razloge zbog čega je Lex AP opasan. To nije samo grubi pucanj novinarsku profesiju, on je pucanj u javni interes i napad na zviždače. Dakle, to je nešto što mi nećemo nikad prihvatiti. Uostalom, dodaje Zovko, ako i ne budu novinari na meti, novo kazneno djelo će svakako odvratiti njihove izvore da riskiraju kaznu zatvora. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Odvjetnik Veljko Miljević bio je gost Novog dana, gdje je prokomentirao odluku Visokog kaznenog suda kojom su na Županijski sud vratili odluku o tome jesu li SMS poruke kojima se spominje AP zakoniti dokaz u postupku. Miljeviću posebno jedan detalj zvoni na uzbunu. To rješenje je izuzetno teško čitati, što ne znači da je nekvalitetno, nego može značiti upravo suprotno, da je prekvalitetno. Daleko važnije od toga da je tu kontrolirana komunikacija od 2016. godine, to dobro zapamtite, od 2016. do 2020. najveći dio komunikacije je u 18. a onda prije toga u 17. i nešto u 19. Dakle, vrlo malo u 16. i 20. Koja je sad godina?
24. To vam još ne zvuči na uzbunu. Zvuči, dakle, zvoni. Nažalost, odavno ne samo u ovom slučaju. Kolega Ilija Radić jutros se na saborskim stubama imao priliku suočiti HDZ-ovca Mažara i SDP-ovca Jakšića. Nije bilo krvi na crvenom tepihu, što ne znači da nisu frcale iskre. Pa od početka donošenja ovoga zakona Hrvatska demokratska zajednica imala jasan cilj. Dakle, cilj je prije svega zaštita ustavnih prava pojedinaca, žrtve kaznenog postupka, presumpcija nevinosti, pravo na pravično suđenje. Dakle, to je ono što je bilo bitno da se ovim člankom zakona uredi, jer ako pogledamo i sam naziv toga članka, dakle, neovlašteno curenje informacija iz nejavnoga dijela istrage, on za sebe sve govori. Nama apsolutno nije bilo, dakle, problem da još dodatno razradimo kroz stavak 2, koji, dakle, govori da svi oni koji rade novinarski posao ne mogu niti počiniti, niti pomoći, niti poticati na to kazneno djelo. I stavak 3, što ste i rekli sami, dakle, nema protupravnosti ukoliko se radi vezano za žrtvu kaznenog djela, vezano za obranu ili odnosno vezano za javni interes. Jasno je da do rasprave uopće o tom zakonskom rješenju dolazi nakon što Andrej Plenković odluči prerezati bilo kakvu komunikaciju o Josipi Rimac i o njezinim porukama koje su očito nepresušni rezervar ili cure stalno. Ovo sve što se sad događa govori da su očito ulovljeni sa prstima u pekmezu i da smo ono, kao kad smo bili klinci u osnovnoj školi. Ako si došao doma sa puknutom gumom na biciklu, imao si tumačenje zašto te nije bilo 2 sata dulje nego što je trebalo i roditelji su na to pristali. Ako si došao poderani koljena i blaten jer si igrao nogomet, onda si imao problem. Tako sad taj problem očito ima HDZ, vide da su krenuli u krivom i sad jednostavno svakih tjedan dana nešto kao mijenjaju, dorađuju, spinaju da bi mogli reći eto nije tome baš tako. Mi moramo biti svjesni da sa jedne strane imamo, dakle, SDP koji je za vrijeme svoje vlasti javno govorio, odnosno predsjednik vlade, njihov je javno govorio da zna za tajne izvide. Dakle, oni su se time hvalili. Imamo dio oporbe koji živi od curenja informacije. Dakle, imate političke stranke koji nemaju svoj program, nemaju rezultate, nemaju postignuća, ali na temelju curenja informacija kreiraju svoje politike i naravno da će sada ostati bez svoga, ja bih rekao, načina funkcioniranja. Vijeće Europe je poslalo svoje priopćenje gdje apsolutno je opozitno od ovoga što tvrde HDZ-ovci i gdje jednostavno očito Andrej Plenković sa svim svojim briselskim vezama nije uspio stvoriti u Briselu javno mnijenje da je to nešto dobro i potrebno napraviti u Hrvatskoj. Još jedan loš pokušaj spina, odnosno obmanjivanja oporbe prema hrvatskim građanima. To ćemo vidjeti i to se već danas dokazalo. Dakle, priopćenje Vijeća Europe apsolutno niti u jednom dijelu ne govori o današnjim zakonima, dakle niti o kaznenom zakonu, niti o zakonu o kaznenom postupku, niti o zakonu u nasilju u obitelji. On spominje zakon o medijima koji nije na dnevnom redu Hrvatskog sabora, koji čak nije ni u proceduri. Da je tome tako, vidjeli ste i kolegu Domagoja Hajdukovića koji je sam citirao izvješće i sam pobio, dakle, oporbu. Ako se uspoređujemo sa Bugarskom, Rumunjskom, Mađarskom, ispast će da smo sjajni. Ali je pitanje za građane ove zemlje da li stvarno želimo se uspoređivati sa Mađarskom, Rumunjskom i Bugarskom ili se želimo uspoređivati sa Slovenijom, Austrijom za kojima jako kaskamo i jako zaostajemo. Ova Grbinova koalicija gdje i članovi SDP-a, odnosno 70% njih ne vidi Grbina za kandidata za premijera je prikupila ljude, od njih 10, njih 9 ne prelazi izborni prag. S obzirom da se HDZ jako voli pozivati na istraživanja, ono što bih htio reći da mi u proteklih nekoliko mjeseci imamo puno bolji trend u svim istraživanjima nego što ga ima HDZ, kao i da unatoč tome što Andrej Plenković radi, priča, izjavljuje, voli gledati očito rejtinge, ima ogroman problem kako da dostigne Zorana Milanovića i ne ide mu to već 4 godine. Toliko o istraživanjima i toliko o trendovima. Sve nedjelje nam odgovaraju jer ćemo pobijediti na izborima, kad god bili. Koja bi nedjelja odgovarala HDZ-u? Nama je svejedno, jer ste vidjeli, dakle, da mi imamo već pripremljeno sve što je potrebno i nositelji izbornih jedinica i sve aktivnosti koje provodimo non stop. Samo na tragu ovoga što ste pitali kolegu Jakšića za Grmoju, to je samo pokazatelj onoga što Hrvatska demokratska zajednica cijelo vrijeme govori, a to da lažna desnica drži lojtre ljevici. U konačnici DP je doveo Milanovića za predsjednika Republike, sada žele dovesti Peđu Grbina i to je bitno i dobro da ljudi već sada mogu vidjeti, a za izbore smo spremni kad god oni budu.
Kako smo već vidjeli, HDZ u Saboru sazvao konferenciju za medije na kojoj su SDP optužili da je ukrao logo, odnosno krilaticu, ništa manje nego iz ne baš tako davne predsjedničke kampanje Kolinde Grabar-Kitarović. Dakle, jedna i druga kampanja, bilo to posebno originalno ili ne, imaju istu parolu za bolju Hrvatsku. Apropo ovoga svega, znači oni skroz govore o laži, kriminalu, o tome da neko nešto krade, evo sada nešto znakovito. Kažu oni da njihova koalicija će se zvati, evo tu imamo, ona će se zvati formirana koalicija za bolju Hrvatsku. Koalicija za bolju Hrvatsku. I sad gledajte šta je tu, znači nema niže, nema dublje od ovoga. Kolinda Grabar-Kitarović kao kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice na svojim izborima je imala slogan Zajedno za bolju Hrvatsku. Znači, toliko ne ogrezaju od ničega i ne prežu pred ničim, da su jednostavno rekli, pa zašto mi ne bi upotrebili i taj slogan. Prema tome, mislim da je SDP i ovi patuljci oko Peđe Grbina su doživit će na kraju krajeva politički debatlu. Siblerovog trga zvona ječe, SDP se od ovoga oporavit neće. Prošli puta su se zvali Restart koalicija. Sad bi se mogli zvati Shutdown ili Game Over. To je evo sad neki izaberu od ovih dva naziva, ali mislim da će biti dovoljno za kraj. Hvala vam lijepo. A nama se u studiju pridružio politički analitičar Karlo Jurak. Dobro večer, dobrodošli u Newsnight. Dobar večer, hvala na pozivu. Čuli smo dakle malo prije, teško da će ovo baš biti nekakav udar od kojeg će SDP oporaviti. Neće, to je samo očito jedna prilika da se uputi još jedan udar, da se malo uzvrati. Očito da ako je SDP ukrao krilaticu od Kolinde Grabar-Kitarović za bolju Hrvatsku, još uvijek nije ukrao onu njezinu parolu o 8000 eura, do toga ipak nisu došli. Pa, mogao bih reći da čak po nekim najavama i obećanjima nisu ni daleko od toga, jer svi političke stranke vole obećavati veće penzije, veće plaće i onda nakon toga naravno znamo da vas realnost udari. Ali kad gledamo općenito slogane političkih stranaka, kako sada, kako i u prošlosti, velika većina njih je nemaštovita. A koliko su nemaštoviti, recimo danas pokazao djelomično i Peđa Grbin kada je rekao da je već jedna krađa slogana se dogodila, a to ima sad više 15-20 godina, da idemo dalje, ukrao HDZ SDP-u, da je SDP to imao 2001. godine i da je to HDZ ukrao 2007. Dakle, ja mislim da je tu problem koji nadilazi političke stranke i HDZ i SDP, a to je da podhitno treba biti maštovitiji u tim sloganima. To je možda razina rasprave za Eurosong. je li nešto plagijat? Ili nije, pogotovo kad se radi o sloganima koji su možda u raznim varijantama korišteni širom ovoga globusa i vjerojatno mnogi kopiraju i ukazuju, iz vrlo različitih izvora i sa vrlo različitim ideološkim prezencima. Ukazuju na to da su oni uglavnom besadržajni, da zapravo se sadržaj upisuje tek u sam slogan naknadno. Jedna od sličnosti je upravo i ova šaka koja se čini kao prekopirana iz kampanje otporaša u Srbiji u pokretu koji je išao rušiti Milošević. Da, pa šaka je recimo jako često simbol na protestima, pogotovo onima koji su bili lijevo ili lijevo-liberalne neke provenijencije. Ta šaka se onda pojavljuje i u raznim svojedobnim antikolonijalnim prosvjedima, onda prosvjedima zapadne ljevice i naravno da su onda i stranke koje sebe žele nazvati ljevima ili bar bliskima ljevici uzele tu šaku. Nije ja znam reći, ali samo napola u šali, da su jedini pravi desničari u Hrvatskoj oni ekonomski, tvrdi ekonomski liberali. Neki od njih su se našli i u ovoj koaliciji. Tako, kako da će fokus biti u koaliciji s Radničkom frontom? Da, mislim, to se ja pitam, naravno, ali sama činjenica ta da su oni uspjeli ući u neki tip koalicije, možemo razgovarati kasnije o kakvoj je točno koaliciji riječ, jer se od tih 10 stranaka velika većina njih nije nacionalno zastupljena u svim izbornim jedinicama. Dakle, to je isto jedan tip
premijer kaže to je kobasičasta koalicija, međutim to je isto jedan tip točkaste koalicije zbog toga što te stranke nisu, velika većina tih stranaka nije nacionalna reprezentativna. Dakle, nijedna od njih u nacionalnom rejtingu ne prelazi 1,4%, ali ipak neke od njih u svojim lokalnim sredinama imaju dovoljno u nekoj izbornoj jedinici da dobiju mandat ili dva. I onda može biti to da se oni neće preklapati i oni možda će prilikom sastavljanja lista kod takve koalicije će biti vraški težak posao. Računaju dakle na to da oni neće međusobno se preklapati. Makar već smo vidjeli da nastoji jedan problem vezan uz to, to je sa IDS-om u Istri, što je očekivano. IDS neće izaći ni u jednoj drugoj izbornoj jedinici osim onoj u kojoj je Istra, jer je to ipak istarska regionalna stranka. Međutim, onda se postavlja pitanje kakva je to koalicija sa SDP-om ako u jednoj izbornoj jedinici u kojoj oni izlaze na izbore neće biti sa SDP-om. Ima tu još nekih nelogičnosti. To je otprilike kao ne ulazite u naše dvorište, a mi ćemo vam pomoći u vašem. Pa na neki način može biti tako, ali kažem, još ima tu nekih nelogičnosti. A da vam odgovorim na inicijalno pitanje, to kako stranke po ekonomski raznorodnim, različitim idejama mogu biti u jednoj koaliciji ukazuje na jednu dublju stvar u hrvatskoj politici, da političke teme koje se tiču ekonomije i dalje manje polariziraju i društvo, a time i političke stranke, nego neke druge teme. Ja bih mogao fokus sebe profilira upravo na ekonomskim temama. Tako je, da. Oni su jedini u Saboru koji sazivaju konferencije za medije s ekonomskim temama. Sa pitanjima smanjenja poreza, racionalizacije javne uprave. I nastupaju s ovima koji traže apsolutno suprotno za 180 stupnjeva drugačije. To vam kažem. Dakle, to ukazuje da očito ekonomske teme, bez obzira što su nekome u fokusu ili nisu u fokusu, ili su u centru ili nisu u centru, i dalje nedovoljno diferenciraju hrvatsku političku scenu. Mogao bi, a vjerojatno ste i vi sami si postavili to pitanje, ako oni mogu skupa, makar su male, makar riječ o malim strankama, pa onda se postavlja logično pitanje zašto ne bi, malo sad i provokativno, zašto ne bi mogla biti koalicija između Možemo i Mosta? To je veliko pitanje, ali da. Možemo je bio dovoljno mudar na izborima za Zagreb da se riješi tereta Radničke fronte koji bi u tom trenutku bio za njih nepodnošljiv. Oni nisu htjeli da ih to na bilo koji način oboja. I zato su tu mogućnost eliminirali, izbacili su doslovce Radničku frontu u tom trenutku iz te koalicije. Očito da SDP razmišlja drugačije, nije svjestan kakve bi to terete moglo imati u bližoj budućnosti. SDP je pokazivao signale i ranije još da bi oni u borbi za nekakav politički opstanak, odnosno u borbi za to da se održe kao lider opozicije, jer to i dalje na kraju jesu po rejtingu, ipak najjača opozicijska stranka, da su oni spremni sa svime, ako ne i sa skoro svime, u neki tip koalicije, da li predizborne, da li postizborne. Za razliku od mnogih drugih stranaka koji sasvim suprotni pristup imaju. Većina stranaka odgovara ne možemo s ovim, ne možemo s onim, ne možemo sa trećim, četvrtim, petim, pa se postavlja pitanje s kim mogu. Takav je i Možemo, takav je i Most, takav je dijelom i Domovinski pokret. Dijelom je takav i HDZ na kraju krajeva. Jedno SDP taj koji hoće. SDP je malo neobičan s obzirom da može zapravo sa svima na lijevom spektru, ali odbija suradnju s onima koji su im ideološki i politički najbliže. Dakle, bivšim članovima SDP-a, socijaldemokratima. Grbin ističe da će koliko god je to moguće ukloniti svoj osobni ego kako bi došlo do suradnje, očito je da u ovom slučaju toga, to ne vrijedi. Ima puno toga osobnoga u politici. Ovdje je to što su oni ipak nastali kao stranka od onih koje je Peđa Grbin izbacio iz SDP-a. Dakle, samo pitanje, naravno, koliko njemu možemo onda vjerovati da je spreman napraviti sve kako bi suradnja s tako različitima na koncu dovela do rezultata. Koristeći to, se poziva barem među sobom, na svoja dobra iskustva, nisu sva bila dobra, ali su dva put bila dobra, na te velike koalicije koje su uspjela. Dakle, prvenstveno mislim na treću siječanjsku koaliciju 2000. godine koja je isto okupila dosta raznorodne stranke, pa je završila pobjedom te koalicije koju je predvodio SDP, a dijelom se tu može računati, iako je bila manja koalicija i ova Milanovića 2011. godine. Ono što je naravno problem u cijeloj toj priči jest što trenutno nije ni 2000. ni 2011. godina. Dakle, mnogo toga se promijenilo u samoj konfiguraciji hrvatske političke scene, što onda bitno određuje i mogućnost uspjeha jedne koalicije koja je rađena prema starom modelu.
cijelo vrijeme. Na vezi nas čeka naš dobar znanac Davor Dženero, javlja nam se iz Punta na Krku. On je možda malo bliži tamo ovom terenu o kojem smo malo prije govorili, pa možda bolje vidi kakve su reakcije oni koji su ušli u ovu koaliciju. Dobro večer, dobrodošli, ne znajte. Dobar večer, hvala na pozivu, pozdrav kolegi Juraku, pozdrav vama. Slušao sam što ste govorili, moram priznati da se praktički sa svime slažem. Da, imate pravo, naša osma izborna jedinica će biti vjerojatno najzanimljivija. Tu će biti, kad govorimo o ovoj suradnji lijevih i liberalnih stranaka, i tu će se najbolje vidjeti do koje mjere je ovo što je naglo napravljeno neposredno prije izbora, neosmišljeno, nedomišljeno, netemeljito. U osmoj izbornoj jedinici jednostavno zbog broja aspiranata na prolazna mjesta u Sabor i broja mandata na koje lijeve i liberalne stranke mogu računati, jednostavno ne bi bilo moguće formirati jedinstvenu listu. To nije loše. Kao što nije loše niti to što dvije liberalno-demokratske stranke idu izvan tog bloka, iako su dogovorile nekakvu nacionalnu koaliciju, dakle IDS i PGS. Kod nas na Krku će recimo biti vrlo, čini mi se, ozbiljna borba između te dvije liste za glasove birača. Čini mi se da će za Krčane izborna ponuda u kojoj će izgleda gradonačelnik Krka, gospodin Vasilić, koji se pokazao kao izrazito dobar upravljač na lokalnoj razini, biti kandidat za parlamentarnog zastupnika na kraju njegovog mandata u lokalnoj samoupravi koji traje jako dugo i koji je vrlo, vrlo uspješan. I s druge strane je ovo područje bilo tradicionalno utvrda SDP-a. To što se događa sa ovdje, a vjerojatno će se događati i u nekim drugim izbornim jedinicama gdje će biti teško formirati jedinstvenu listu, odnosno i možemo će biti sa svojom listom, nam pokazuje što je zapravo cilj Grbinove koalicije. Grbin ne gradi koaliciju s kojom je moguće stvoriti parlamentarnu većinu i nakon toga vladati. On stvara koaliciju koja treba osigurati firewall, koja treba osigurati zaštitni zid prema mogućim postizbornim koalicijama HDZ-a. Cilj ove koalicije je da se ne ponovi arhitektura vladajućih koalicija koja je na neki način premijeru Plenkoviću uspjelo stvoriti i 2016. i 2020. godine. Na koji način ta njegova koalicija može spriječiti te Plenkovićeve računice? Oprostite? Na koji način, dakle, ta Grbinova koalicija može spriječiti Plenkovićevu računicu? Pa gledajte, ako ste u predizbornoj koaliciji, onda imate nekakvu obavezu da nakon izbora ne surađujete sa strankom, sa onom strankom zbog smjene koje ste kao ušli u koaliciju
u kojoj ste nastupali. Ali imamo iskustva koja nam govore posve nešto drugo. Dakle, SDP se već jednom duboko zeznuo na svojim leđima unijevši HNS u sabor, veliki broj zastupnika koji su onda kao preletačevići zapravo osigurali Plenkoviću većinu i mogućnost preslagivanja vlade. Što mu garantira da se to neće ponovno ovdje dogoditi? Što mu recimo naravno, garantira da IDS neće razmišljati drugačije u nekoj situaciji ili Fokus ili neka druga od tih stranaka? Takve garancije jednostavno niti ne može biti, naravno, samo se ipak pokušava sada stvoriti nekakva uvjetno rečeno moralna obaveza. Meni se čini da su za budućnost parlamentarne arene opasniji oni politički igrači koji će se uvući u parlament sa ovakvom koalicijom, a koji nemaju elementarni parlamentarni kapacitet, koji ne mogu izboriti mandat samostalno. IDS, PGS, Fokus, reformisti imaju svoje male utvrde koje im garantiraju njihove mandate, ali većina ovih drugih aktera koji izlazi isključivo na listi sa SDP-om nemaju elementarnog koalicijskog potencijala. Njemački izborni zakon, koji ja mislim najbolji u Europi, zabranjuje taj tip predizbornih koalicija jer ga se smatra na neki način prevarom birača. Meni se čini da bi bilo puno racionalnije velikim strankama da uče, da stvaraju sustavno političku kulturu birača koji će ih naučiti da glasaju oportunitetno, dakle da glasaju ili za svoj prvi izbor na stranku koja im je politički najbliža, ali pod uvjetom da ona prelazi, ima kapacitet preći izborni prag, a da inače glasaju za second best choice, za svoj drugi najbolji. To, nažalost, ovdje u našem sustavu očito neće biti moguće, jer je sve na neki način izmiješano i skriveno u tim zajedničkim listama gdje će biti velika količina trgovine. Ostanite još malo s nama da se vratimo. To vam pokazuje da imamo najgori mogući izborni zakon. Izborni zakon koji je puno lošiji i od onoga po kojem smo sabor birali 90. godine, kad smo ga birali po francuskom modelu, i 92. i 95. kad je on bio taj graben sistem koji je do neke mjere naličio njemačkom modelu. Hvala vam, da sada vratit ćemo se ponovno k vama, ali sasvim sigurno gospodin Jurak ima što dodati na sve ovo. Pa ovo nas je sad odvelo jednu još novu temu, to je dakle pitanje izbornog zakona, onda se time automatski dotičemo i pitanje izbornih jedinica, to je prvo. A drugo, vezano za stranke, dakle to je ono što sam ja bio spomenuo, tu ima hrpa stranaka koje imaju ta točkasta uporišta svoja i koja bi onda mogli do mandata, ali ima i onih koji već dosta vremena žive od toga da se prikrpaju s neku stranku preko koje mogu ući. A u ovom trenutku su zapravo nemaju apsolutno nikakvog načina samostalno ući tako u sabor. Je, da. I oni će i njima sad Grbin ponovno pruža šansu za ulazak, pri tome će žrtvovati poneki mandat SDP-a i ponovno se naći u neugodnoj situaciji. Zašto on to radi? Jer on doista pokazuje tu širinu SDP-a ili pokušava sakriti svoj rezultat u toj masi da se ne vidi zapravo što je on tu napravio, a što nije. Ja mislim da se pokušava dijelom hvatati za slamke za koje se može uloviti. Tu mu nesumnjivo neki od ovih koalicijskih partnera donose. Dakle, to uopće nema sumnje. Dakle, i Fokus u Zagrebačkoj županiji, reformisti u Varaždinskoj županiji, IDS, PGS, sad smo govorili o tome da je to jedan tip neobične koalicije s obzirom na to da su oni samo u 8. izbornoj jedinici. A ovi su tu ima nekih jakih figura koje su se parlamentarno istaknule poput Dalije Orešković, a opet ima i oni koji su lokalno jaki, ali pitanje koliko to mogu prevesti u nacionalni
u nacionalne izbore. Ali ovisi naravno i o listama. Neki od ovih koji se nude za suradnju će zauzeti, sami prihvaćaju unaprijed, da budu zadnji na listi. Oni će vjerojatno donijeti, dakle, ukupno listi određeni broj svojih preferencijalnih glasova, ali ništa ne garantira da će oni ući u Sabor. No, on, neki drugi pojedini među njima će tražiti visoka mjesta na listi, iako ih zapravo ničim ne zaslužuju. I broj preferencijalnih glasova koje bi oni dobili uopće ukupno ne garantira još jedno dodatno mjesto. Dakle, uzet će ga nekom zastupniku SDP-a. A što se tiče sastavljanja izbornih lista iz vizure SDP-a, dakle, SDP tu općenito, neovisno o tome koliko on ima koalicijskih partnera, mislim da se mora naučiti bolje sastavljati izborne liste. To je poučak, recimo, od prije 4 godine, kada je liste sastavljala druga struja SDP-a na čelu sa Davorom Bernardićem, dakle, ovi koji se sada nazivaju strankom socijaldemokrati, jer smo mi vidjeli da su miljenici tadašnjih predsjednika stranke dobivali ponekad čak i dvoznamenkasti broj preferencijalnih glasova, što je stvarno sramotno. Mi moramo razviti više tu kulturu preferencijalnog glasanja. I još jednu stvar vezanu uz to, možda i olabaviti, tu se dotičemo sad pitanje izbornog zakona i izbornih jedinica, olabaviti koliko je preferencijalnih glasova od liste, koliko osvoji, potrebno za ulazak u parlament. Ali evo, javlja se i predsjednik splitskog SDP-a, ne, dakle, samo IDS, da u IDS-u kuha u samom SDP-u, ne žele ponavljanje tih recepata o kojima oni zapravo svojim političkim protivnicima omogućavaju rast. Splitski SDP konkretno ima problema lokalnih sa Ivicom Puljkom, dakle, gradonačelnikom Splita. Međutim, na nacionalnoj razini, koliko znamo, centar koji ima jednog gradonačelnika Splita nema problema sa SDP-om. Dakle, očito je onda u tom smislu problem u jednoj specifičnoj podružnici. To je, dakle, SDP grada Splita. A već kada ste spomenuli 10. izbornu jedinicu, tu će se tek trebati pokazati kolika je umješnost Peđe Grbina kao lidera te opozicijske liste. Hoće li staviti, sigurno će Puljak tražiti i visoko mjesto, ja pretpostavljam da hoće, on zastupa centar u jednoj izbornoj jedinici gdje ta stranka praktički postoji, ali interesantnije, hoće li recimo posegnuti Grbin kao predsjednik stranke za onime koje stalno stavlja na prva mjesta, odnosno na viša preferencijalna mjesta, a koja su iz različitih izbornih ciklusa u različiti izborni ciklus gubitnici na lokalu, ili će možda razmisliti o tome, to čisto kao ekstra, dajem kao primjer, da više potakne kroz preferencijske liste jake figure koje ima u tom kraju. Dakle, to su oni koji pobjeđuju na lokalnoj razini iz izbornog ciklusa u izborni ciklus, poput, na primjer, gradonačelnice Supetra, koja je, dakle, članica predsjedništva stranke, nedovoljno isprofilirana na nacionalnoj razini, a itekako mnogo toga donosi na lokalnoj razini. Mi imamo takav primjer, recimo, sa gradonačelnikom Koprivnice koji je tako postao nacionalno isprofiliran, Mišel Jakšić, koji je tako postao nacionalno isprofiliran političar, krenuo je od te lokalne razine. Ali ovo radi se o čovjeku koji ipak umješno funkcionira u javnosti, a nisu svi na njegovoj razini. No, kad smo malo pre spomenuli 10. izbornu jedinicu, možda da opet uključimo baš na toj razini gospodina Dženera. Čujemo li se? Malo prije smo spomenuli, dakle, 10. izbornu jedinicu, tamo više nema čovjeka koji je HDZ-u donio najveći broj preferencijalnih glasova na proteklim izborima. Je li to nekakav tektonski poremećaj ili nešto logično? Čini se da se nismo čuli u ovom trenutku. Nadam se da smo u međuvremenu uspostavili vezu. Audio vezu, jer slikom smo se vidjeli. Čini se da se isključio mikrofon, ali vratit ćemo se i imat ćemo priliku ponovno. Da komentiramo, dakle, HDZ. Što se tamo zbiva? Je li to što je Bačić zamijenio Beroša nekakva poruka, nekakav znak, omen? Pa mislim da je to, da bi to čak u dobroj vjeri htio promatrati kao nešto što se u HDZ-u dogodilo po zasluzi. Dakle, Beroš je to mogao otvoreno reći, možda i najgori ministar zdravstva, dakle, koji je
kojeg je HDZ imao, dok s druge strane Bačić kao je došao u resorno ministarstvo koje njemu potpuno odgovara. Dakle, ili barem što se tiče Beroša, on je već doživio toliko udaraca od kako se pojavio. Doživio on je udaraca, bio je jako popularan svojedobno, mi vidimo u kakvom je zdravstvo stanju. I tu uopće, ja mislim da bi teško mogao HDZ kao stranka isticati njega sada naprijed. Dok je Bačić ipak u naletu pokazao rezultate. Apsolutno u naletu je, zbog toga što vidjeli ste koliko taj resor imao pokušaja sa različitim ministrima, nije funkcioniralo. I onda kada je uključili starog Lisca koji tu ima već razne veze, koji zna kako funkcionira ta logistika i tehnika, i da se onda po pitanju obnove, što je po meni jedan od svakako podbačaja HDZ-ove vlasti, nešto ipak pokrenulo. Da, on je oživio onaj najgori segment zapravo HDZ-ove vlade. U međuvremenu smo uspostavili vezu sa gospodinom Dženerom. Kako vi gledate na ovu situaciju, dakle, s Berošem i Bačićem? Slažete li se s ovim što je rekao gospodin Jurak? Mandata je napravio u onoj prethodnoj vladi 2016. 2020. nekoliko jako dobrih poteza. Bio je izrazito popularan, potegnuo je veliki pozitivni publicitet za stranku u izbornoj jedinici koju je nosilo. To se potrošilo. On inače zapravo nije akter iz te izborne jedinice za razliku od gospodina Bačića koji je. Bačić je jedan od ljudi iz unutarnjeg kruga premijera Plenkovića, čovjek koji je odradio više izrazito važnih poslova i čovjek koji ima vrlo pozitivan javni imidž, čovjek koji se zna pristojno ponašati, koji načelno zastupa umjerene i racionalne pozicije, koji zna komunicirati sa javnošću na jedan pristojan, normalan način, čovjek kojeg i protivnici u političkoj areni respektiraju. Bio je odličan predsjednik zastupničkog kluba i tako. Ali da spomenemo sad nekoga ko se u posljednje vrijeme baš krio ipak poprilično u sjeni i dalje na neki način u sjeni, ali dosta se baš danas pričalo o tome hoće li se vratiti Karamarko. Ima li tu prostora ili ne? I hoće li, ako postoji, je li taj prostor u HDZ-u ili iza njega? Pa meni se čini da o povratku gospodina Karamarka u HDZ-u trenutno nema govora. Vidimo iz strukture ove liste da nosilaca lista da ostaje to dominantno centrističko usmjerenje stranke. Karamarko nosi potencijal desne politike, od ovoga. Spominjalo se danas nešto o njegovoj suradnji sa Domovinskim pokretom, to mi se ne čini realnim. Ono što je meni bilo izrazito zanimljivo vezano uz Karamarka zadnjih dana je jedan njegov odličan post na Facebooku na kojem zagovara racionalnu politiku vezanu uz južnu plinsku interkonekciju Bosne i Hercegovine i vrlo jasno profilirani euroatlantizam u toj politici. Karamarko je uvijek dobro razumio Bosnu i Hercegovinu, to očito vrlo dobro razumije i danas, i taj post njegov mi je bio vrlo, vrlo ugodno iznenađenje. Samo da za kraj, očito, dakle, odgovor za Karamarka ne ipak u ovom trenutku, ali ono što nas zanima, vaše viđenje, DP očito i dalje sanja biti kingmaker, iako ne sanja Plenkovića kao kralja, to je
sasvim jasno. Jesu li one na neki način ponovno upali u istu zamku? Više ne kažu da uvjetuju da Plenković ode, ali uvjetuju da Pupovac ode, što očito Plenkoviću ne pada na pamet da se riješi manjinaca, jer Domovinski pokret ne može onako svojim brojem mandata to nadoknaditi. Dakle, hoće li to dovesti na koncu do istog rezultata da se onemogući bilo kakva poslije izborna suradnja? Ako mene pitate, ne mislim. Naime, Domovinski pokret je stranka koja mora pokušati ući u postizbornu koaliciju. Oni su shvatili da su pogriješili pred 4 godine. Oni su u međuvremenu razvili stranačku infrastrukturu, to košta. Oni ne mogu preživjeti na ovoj razini stranačke infrastrukture sa još 4 godine opozicije, i oni će nakon izbora morati biti puno mekši pregovarači nego što su željeli biti pred 4 godine. Puno hvala na vašem javljanju i analizi u Newsnightu. Davor Dženaro javio se s otoka Krka. Hvala. A mi da još zaključimo na koncu vaše viđenje, dakle, ove pozicije koju sanja Domovinski pokret, da oni na neki način korigiraju ponovno HDZ, jer očito da su oni svi više manje bivši HDZ-ovci koji su izišli iz HDZ-a kako bi ga izvana pokušali popraviti. Da, to je i primarna svrha te stranke. U njoj su svjesni da oni do vlasti ne mogu drugačije nego preko HDZ-a, a vlast žele. Za razliku možda od nekih drugih desnih stranaka, koje pitanje, žele li vlast. Hoće li ona morati povući ovaj svoj uvjet ne s Pupovcem? To je... I nakon, hoće li, to zna, hoće li taj uvjet dođe, značiti zapravo isto kao da su rekli ne s Plenković? A gledajte, nakon što dođe izborni rezultati, pa znamo koja je raspodjela mjesta u Saboru, sasvim drugačiji, ne samo da se karte miješaju, nek je sasvim drugačiji onda i rezoniranje zastupnika, i znamo da onda već tada dolazi do osipanja različitih klubova, različitih političkih stranaka, koalicija. Ne kažem da će se to dogoditi i s jednom strankom od ovih koje smo sada spomenuli, ali to je nešto što se događa, pogotovo kada kao stranka nemate nekako uporište, infrastrukturu, čvrste temelje od ranih, a to imaju samo više manje 2 stranke, HDZ i SDP, i na lokalnim razinama neke druge strane. Što ako naprave istu grešku i dovedu ponovno Plenkovića prividno pred zid, pa da ponovno dobije na neki način izliku da ne surađuje s njim, a neke druge stranke koje su možda sad u ovoj koaliciji sa Grbinom kažu to je nama dovoljno dobar razlog da idemo spašavati Plenkovića kako ne bismo otplovili u desno. Pa gledajte, to je vrlo moguće, jer ako bismo mi napravili čistu ideološku diferencijaciju političkih stranaka, pa kako bi to trebalo ideološki idealno izgledati, trebali bismo imati 3 opozicijska bloka. Lijevi, centristički i desni. Dakle, lijevom SDP i Možemo, govorim sad načelno, u centrističkom ova koalicija Fokus, Reformisti, IDS, Centar, možda se još neko nađe, kao liberalni centar, i desna ova opozicija su Most i Domovinski pokret. E sad pazite, dakle, to je čista ideološka diferencijacija. Kada se zna ko je dobio koliko mandata, e onda kreću viši i važniji razlozi. Vi uvijek u politici imate prvo i drugo i treće. Ako je doista ovo što kažete, ako je prvo, dakle, spriječiti dolazak, recimo, na vlast radikalne desnice ili radikalne ljevice, zavisi sa koje perspektive govorite, onda ćete u toj situaciji ići čak i s HDZ-om, samo kako biste onemogućili crveni rat. Sjećamo se što je sve izjavljivao nekadašnji predsjednik HNS-a Vrdoljak, što je govorio o HDZ-u i da na koncu... Ali to proizlazi iz, dakle, osnova politike, a to je da u politici imate prvo, drugo i treće. I ako je nešto prvo u jednom trenutku, onda je sve ostalo drugo i treće. Ja mislim da će se tako svi akteri s lijeva i s desna ponašati kada će se vidjeti koji je to raspored u nacionalnom parlamentu, koji je, iako zvuči kao kliše, doista nikad neizvjesniji kako će izgledati. Dakle, predizborne koalicije neće nam baš unaprijed baš sve odrediti. Ipak ćemo mnoge stvari morati
pričekati da saznamo kakvi će biti izborni rezultati. Hvala vam Karlo Jurak, došao nam je u News Night, a Davo Dženero javio se s Krka. Hvala vam. Zašto je cijena zlata na povijesno visokim razinama i ima li smisla kupovati po takvim cijenama? Reći će nam Josip Kokanović, stručnjak za plemenite metale. Je li Ukrajina uspjela obuzdati rusku navalu? Reći će nam vojni analitičar Igor Tabak. Ostanite samo, vraćamo se odmah.